Jako jugo na obalu jedne od najljepših uvala na Jadranu izbacilo je nemoćne životinje. Na tužan prizor naišao je Vedran Petešić s Dugog otoka. Čisto pomor, brojeći ih inako došao do broja 12, biljadi je to čisto kao ostrel ili ta nezgoda što se dogodila, praktički sve su bile mrtve, nijedna praktički se nije mogla izvući, znači olujan vjetar, jugo je napravilo svoj danak. Jadran je jedno od najvažnijih područja hibernacije glavate želve u Sredozemlju. Ovaj mještanin inače za jakoga juga obilazi uvalu Saharun i okolni dio obale. Ja sam primijetio dosta u tim zimskim periodu uz našu obalu Dugog otoka. Čisto je vjerojatno to njihov kao koridor. Odmah je obavijestio nadležne službe. Na teren su izišli stručnjaci iz javne ustanove za zaštićene dijelove prirode na